Naš sljedeći sugovornik jedan je od rijetkih sretnika koji je, zahvaljujući svojem poslu, godinama surađivao s najvećim hollywoodskim zvijezdama, poput Georgea Clooneyja, Nicole Kidman, pa čak i Monike Bellucci. On je Krasnodar Peršun, a njegovo je zanimanje fotograf. U razgovoru s našom Ivanom Nanut otkrio nam je zašto je Lupino tijekom fotografiranja predsjednika Franje Tuđmana počeo raditi sklekove, s kojim je zvijezdama lakše surađivati, stranim ili domaćim, te zašto mu je zabranjen ulaz na jednu premijeru. Ne propustite. Krasnodar Peršun fotografijom se počeo baviti s 18 godina. Oduvijek ga je zanimala sedma umjetnost, no umjesto s filmskom kamerom, prije 20 godina počeo je obilaziti crvene tepihe najvažnijih filmskih festivala na svijetu, s fotoaparatom u ruci. Poput Alise u Zemlji čudesa, zbunjen i sretan u isto vrijeme, prisjetio se jednog od prvih neobičnih susreta, onog s velikim Karlom Lagerfeldom. Nagovarao sam da skine naočale, shvaćajući da je to njegov imidž, da ne može to, i on me naravno uljudno odbijao, ali ja sam bio uporan i tako, ali nisam uspio. Krasni, kako ga prijatelji zovu, na početku je svoje profesionalne karijere asistirao poznatim hrvatskim snimateljima i fotografima, pa tako i Lupinu, koji ga je mnogo toga naučio. Kako napraviti show? Kad bih radio izložbe, onda bih se trudio da to ne bude samo obično otvorenje, nego da to bude nekakav mali show. Snimanje koje nikada neće zaboraviti dogodilo se pri fotografiranju predsjednika Franje Tuđmana, kada je Lupino u punom smislu te riječi napravio show. Sjećam se, došli smo u predsjedničke dvore, počeo je taj photo session, kako je sve to nekako bilo uštogljeno, ipak je to predsjednik, ne? Postojala nekakva nervoza u zraku, onda je Lupino se u jednom trenutku skinuo gol do pasa, napravio niz klekova i onda nastavio fotografirati. I to je bilo simpatično predsjedniku Tuđmanu. Što je rekao predsjednik? Ništa, smijao se, pa kao ti nisi normalan. Kako bi opstao u svijetu show biznisa kao fotograf, i Krasni se služio različitim trikovima. Naime, uz osiguranje koje okružuje zvijezde i time im onemogućuje prilaz, kao i dobru fotografiju, tu su kolege koji se međusobno gledaju kao potencijalna konkurencija. Taj rad na crvenom tepihu je izuzetno naporan, a k tome kada se tamo nađete, onda naravno postajete opasnost za sve druge fotografe, odmah ste apsolutno njihova konkurencija i na svaki način se trude da vam onemoguće vaši kolege da radite svoj posao. Ne? I još kada vam organizatori Canskog filmskog festivala postave stroga pravila oko odijevanja na crvenom tepihu, poput crnog odijela i leptir mašne, nemojte misliti da vam neće pogledati i koje ste cipele obuli. Recimo, ja sam propustio jednu premijeru zato što sam imao neprimjerene cipele za crveni tepih u Cannesu. Ja sam imao sportske cipele. Ne tenisice, nego crne sportske cipele i to se nije uklapalo u taj dress code. On je jedan od rijetkih hrvatskih fotografa koji je na festivalima fotografirao zvijezde 1 na 1. Susret s Monikom Bellucci ostavio ga je bez teksta i zraka, a fotografije je prodavao diljem svijeta. U današnje vrijeme ekskluzivnost nekako veže uz paparaco. Onaj poznati fotograf pratio mjesecima Lady Di i snimio je sa njezinim ljubavnikom. On je zaradio $1 milion. Međutim, recimo za ilustraciju, jedna od tih fotografija sa crvenog tepiha kao naslovnica jednog časopisa u Engleskoj prodana je za 1000 funti. Pojedine domaće zvijezde, kako Krasni kaže, mogu samo učiti od inozemnih, jer ne samo da su daleko profesionalni, već su i spontaniji te otvoreniji od naših. Te domaće zvijezde su znale nekad biti i u svojim očima i veće zvijezde nego neki ljudi koji zarađuju milijune. Kod stranih zvijezda nema takvih ekscesa. Ako se nešto dogovori, to je apsolutno sve po špagi i nema nikakvih problema. Krasnodar danas radi kao kamerman i predavač na privatnom fakultetu. Završio je novinarstvo i studij upravne i poslovne komunikacije, a u fotoaparatu uživa za svoju dušu. Blještavilo crvenog tepiha zamijenio je uobičajenim trenucima svakodnevnog života, u čemu danas najviše uživa.